Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Dobrodošli u treću sezonu emisije U svom filmu. U prvoj ovosezonskoj emisiji naša gošća je žena koja sutra preuzima vodstvo u najvećoj i najstarijoj panevropskoj organizaciji. Premoćnom pobjedom u tajnom glasovanju Marija Pejčinović-Burić, donedavna ministrica vanjskih i europskih poslova, izabrana je za glavnu tajnicu Vijeća Europe. Ona je večeras s nama. Gospođo Pejčinović-Burić, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, zaista prestižna i velika funkcija. Kada konkretno počinjete? Rekla sam sutra, jer je to zaista prvi radni dan. To je zaista prvi radni dan. Naime, uobičajeno je u Vijeću Europe da se srijedom održavaju sastanci odbora ministara, koje je jedno od glavnih tijela koje odlučuje i sa kojim glavni tajnik zapravo na dnevnoj osnovi radi. Dakle, to će biti prilika da se dosadašnji glavni tajnik Torbjörn Jagland oprosti od odbora ministara i da se ja sa svojim programom predstavim i zapravo time počnem raditi u Vijeću Europe. Zanimljivo je da ste izabrani tajnim glasovanjem i to premoćnom pobjedom. Koliko je tu bio vaš angažman? Što je tu presudilo? Da li i premijer koji je na neki način jako podržao vašu kandidaturu? Izbor glavnog tajnika je u Vijeću Europe vrlo složena procedura, možda jedna od najsloženijih koje bar su meni poznate u međunarodnim organizacijama, jer se on događa u osnovi na dvije razine. Dakle, prvu razinu trebate proći, to je odbor ministara koji sam malo prije spomenula, gdje svaka država, a država je 47, ima jedan glas. Dakle, jednako Liechtenstein kao Njemačka ili Ujedinjeno Kraljevstvo. Kada prođete tu razinu, a u ovom izboru je odbor ministara odlučio od nas četvero dalje u proceduru proslijediti, dakle, izabrati dvoje. To smo bili belgijski ministar vanjskih i europskih poslova Didier Reinders i ja. Onda tek slijedi zapravo najkompliciraniji dio procedure, a to je da na parlamentarnoj skupštini, dakle na svakom osobno od ukupno mogućih 318 zastupnika u parlamentarnoj skupštini, da vas oni prepoznaju i izaberu kao osobu koja će raditi posao glavnog tajnika. Dakle, posao lobiranja je u ovom slučaju zaista najveći, odnosno posao predstavljanja svoje kandidature na samom kandidatu. Ja sam kroz ovu proceduru na različite načine prošla, mislim, nisam nikad brojala, ali blizu 200 intervjua. Dakle, imate sa svim ministrima vanjskih poslova sam razgovarala u prvoj fazi, s onima koje nisam vidjela sam razgovarala telefonski, pokušala sam doći zaista do svakog zastupnika u parlamentarnoj skupštini. Tu, međutim, postoji činjenica da postoje permanentno izbori u državama članicama i činjenica da ste s nekim razgovarali ne mora značiti da kada dođe trenutak glasovanja da će ta osoba više uopće raditi taj posao ili ako i radi, hoće li možda nečim drugim biti spriječena ne sudjelovati. Dakle, sam izbor, bez obzira na veliki posao, nije bio izvjestan do kraja, glasovanje je tajno. Međutim, velika je bila uloga, naravno, predsjednika vlade, obzirom da prvi korak kreće sa nominacijom koju mora dati država. Ja sam iznimno zahvalna premijeru Plenkoviću što je on odlučio dati meni tu priliku. Ja sam pokušala dati sve od sebe da tu priliku i opravdam i mislim da je ovaj rezultat zapravo najbolje svjedočenje da smo to svi zajedno odlično odradili. A sam premijer je sigurno na visokoj razini odigrao vrlo važnu ulogu obzirom da je i njegova uloga u Europskoj pučkoj stranci vrlo ugledna, ali i kada se nalazio sa svim svojim kolegama. Dakle, svaki taj susret je bio prilika razgovarati o kandidaturi. Tako da mislim da je i niz drugih osoba, i vidljivih i nevidljivih, su zapravo tome pridonijeli. Jedan moj vrlo uski tim koji je sa mnom radio u ministarstvu, kada sam kasnije čula koliki je tim imao kolega Reinders, zapravo je
fantastično što sam ja sa nekoliko kolega i kolegica postigla kada govorimo o samom timu koji je nosio zapravo najveći dio posla. Zanimljivo je da ste dobili potporu svih predstavnika hrvatskih u parlamentarnoj skupštini bez obzira na stranačku pripadnost. To nije bilo baš izvjesno u medijskim natpisima prije, međutim to se dogodilo. Jeste vi to očekivali? Pa ja sam na to iznimno ponosna i bila sam jako sretna kada sam to shvatila i relativno brzo, bez obzira na medijske napise, sam bila sigurna da su svih naših 5 zastupnika, dakle 3 iz HDZ-a, jedan iz GLAS-a i jedan iz SDP-a, da će me poduprijeti. Ali to što su me svi poduprli, dakle nije samo bilo što su htjeli sigurno da Hrvatska uspije, nego i zato sigurno što su vjerovali da ono što ću ja raditi, ću raditi dobro. I zato sam zaista iznimno zahvalna svima njima, jer svaki od njih, naime, ja sam u ovom procesu lobiranja tražila potporu svih. Dakle, ja sam tražila potporu ljudi koje nikad nisam susrela. Bilo bi prilično loše kada me ne bi naši parlamentarci, što naravno nije moralo biti slučaj, ne bi poduprli. Stoga mislim da je i ta moja slika bila puno bolja sa time, jer znam da su neke njihove kolege iz stranačkih skupina zvali, pitali kakva sam, što sam radila, je li zaista to što piše u CV-u sve tako kako se čini i tako dalje. Dakle, i oni su bili izloženi određenom, kako bih rekla, pritisku. Međutim, zaista je bilo divno imati cijelu hrvatsku ekipu u Strasbourgu na dan pobjede u jednom timu. Druga ste žena na čelu te organizacije i prva koja dolazi iz postkomunističke Europe, iz tranzicijske Europe. Kako komentirate te dvije činjenice? Što zapravo one znače u kontekstu i te institucije kao takve, a i uopće evropskih izbora u razne organizacije? Vijeće Europe ove godine obilježava 70 godina postojanja, dakle 49. je utemeljeno i zaista nakon pada željezne zavjese članstvo i brojnost članica u Vijeće Europe se iznimno povećala. I sve te godine tranzicije koje smo svi mi i Hrvatska i druge države koje su onda dobile prvi puta u povijesti priliku opće razmišljati o članstvu u Vijeću Europe su prolazile vrlo ozbiljne i teške preduvjete da bi postigli to članstvo. Mi sami smo zaista u tu priču ušli u 90-ima kad je u Hrvatskoj još bio rat, kada je bilo vrlo teško baviti se i ulaskom u međunarodne organizacije, istodobno braniti svoj teritorij i svoju dakle, državnost. Međutim, tada je Hrvatsku i hrvatsku diplomaciju, ali i Hrvatsku općenito sve nas nosilo zaista taj zanos i želja da našu državu najbolje predstavimo. Tako da mislim da je zaista velika stvar za Hrvatsku koja je tek prošle godine prvi puta dobila priliku od svog članstva od 96. predsjedati odborom ministara i ja sam imala tu sreću i priliku biti ministrom koji za vrijeme kojeg se to predsjedanje odbilo i što je sigurno odigralo važnu ulogu u tome da sam se odlučila kandidirati, ali i da sam mogla postići ovakav uspjeh. Bez toga mislim da bi to bilo vrlo teško. Dakle, za Hrvatsku, ali i za druge zemlje koje su nekad bile izvan mogućnosti da budu članicama Vijeća Europe, je ipak ovo dugotrajno razdoblje članstva za neke skoro 30 godina je predstavljalo dakle afirmaciju. Međutim, već neko vrijeme se priželjkivalo i govorilo o tome da bi sada već radi neke ravnoteže i radi osjećaja i razumijevanja svakog dijela Europe, pa u tom smislu i njezinog istoka i zapada, sjevera i juga, da bi bilo korisno imati nekoga ko dolazi sa iskustvom i tranzicije. Utoliko je možda moje iskustvo koje sam donijela bilo prepoznato. Ja sam na neki način mogla vezati svojim iskustvom i istok i zapad i jug i sjever, jer sve ono što sam do sada radila i akademski i profesionalno je zaista na neki način vodilo prema ovome. Utoliko je dobro i bilo poželjno, međutim bilo je daleko od toga da je to bilo ili odlučeno ili sigurno da će to dobiti kandidat ili kandidatkinja iz naše
našeg dijela svijeta. Ja sam se morala jednako kao i kolega Didier Reynders do zadnjeg, ali doslovno do zadnjeg trenutka predstavljati i svojom osobom i svojim znanjem i svojim stavovima i tako dalje, opravdati povjerenje koje će mi i koje su mi na kraju dali većina zastupnika u parlamentarnoj skupštini. Što se tiče pitanja da sam tek druga žena, na dan kada sam tu pobjedu ostvarila, prvo je bilo pitanje što mislim o tome. Dakle, to je u isto vrijeme veliki ponos, naravno, ali i zapravo pokazuje i nedostatak i samog Vijeća Europe, koje zapravo je tu da provodi i zapravo pomaže svojim članicama da provode najveće standarde i kad su u pitanju i ljudska prava i demokracija i vladavina prava i u tom smislu svakako ravnopravnost spolova i rodna ravnopravnost. Međutim, ako se gleda kroz funkcije i imena, dakle, ko je bio do sada u ovih 70 godina glavni tajnik i glavna tajnica, prije mene je to bila samo početkom 90-ih Catherine Lalumière, koju sam susrela i u 90-ima kada se Hrvatska pripremala za članstvo, ali i koju sam susrela i u ovoj kampanji. Bilo mi je dosta važno čuti kako ona danas vidi Vijeće Europe. Ona je bila puna entuzijazma za moju kandidaturu. Ona sama isto tako misli da je zaista bilo krajnje vrijeme da dođe opet jedna žena na čelo Vijeća Europe. Tako da zapravo koliko je dobro, toliko je to zapravo razotkrilo i jednu činjenicu da samo Vijeće Europe i države članice moraju jako puno na tome raditi i zato će to biti i jedan od mojih prioriteta tijekom rada ovih 5 godina kao glavna tajnica Vijeća Europe. Što će biti vaš posao kao glavne tajnice Vijeća Europe? Da nekako gledateljima malo još približimo tu organizaciju. Što se samog Vijeća Europe tiče i mog posla, glavni tajnik je po statutu jedan od tri, da tako kažem, tijela koja upravljaju Vijećem Europe. Jedan je odbor ministara, koji je zapravo pravo izvršno tijelo. Njega čine ministri vanjskih poslova 47 država članica. S njima glavni tajnik vrlo usko surađuje i, kao što sam rekla na početku, to zapravo svakodnevno i vrlo redovito se održavaju sastanci o svim temama koje su važne za upravljanje i praćenje aktivnosti Vijeća Europe. Na drugoj razini, naravno, postoji predstavljanje Vijeća Europe. Dakle, postoji i parlamentarna skupština koja je savjetodavno tijelo, tako da u tom trolistu glavni tajnik je osoba koja predstavlja na svojoj razini Vijeće Europe, dakle, prema državama članicama, prema drugim međunarodnim organizacijama, prema javnosti, ali isto tako radi zajedno s odborom ministara, surađuje sa parlamentarnom skupštinom na utvrđivanju i onoga što treba raditi i provedbi aktivnosti i isto tako, dakle, treba voditi brigu o tome kako predstavljati široj javnosti ono što radi odbor ministara. Tako da, i naravno, per se funkcija glavnog tajnika je upravljati sustavom glavnog tajništva u kojem se nalazi jedna velika ekspertiza, dakle, čitav niz izvrsnih stručnjaka koji zapravo pomažu i ovim tijelima raditi i takozvanim tijelima koja vode praćenje, dakle, raznih konvencija i drugih standarda koje Vijeće Europe provodi, tako da treba upravljati tim velikim sustavom koji čini više od 2000 ljudi i naravno voditi brigu o proračunu koji je upravo u ovo zadnje vrijeme bio jedno od velikih pitanja kako učiniti održivim financijski sustav Vijeća Europe. Tako da glavni tajnik ima zaista i funkciju političko-institucionalnu, ali ima i upravljačku. Veliki posao. Zvuči doista zahtjevno. Evo sad kad smo malo predstavili zapravo što i kako funkcionira Vijeće Europe, predlažem jednu pauzu. Pogledat ćemo jedan prilog koji smo pripremili o vašem životnom putu, ljudima koji su vas profesionalno sretali, koji su s vama surađivali, pa ćemo nastaviti razgovor.
Ja Mariju poznajemo skoro cijeli svoj život od djetinjstva, budući da je njezina mama bila učiteljica u školi u Klobuku koju sam ja pohađao. Tata je bio pedagog i kasnije nastavnik. Tako da cijeli život poznajem njezinu obitelj, poznajem Mariju i pratio sam te njezine uspjehe, poglavito ljeti kada bi ona dolazila sa svoga studija iz Zagreba. I zapravo u tako malim sredinama kao što je Klobuk, nekako prosvjetni djelatnici su uvijek bili nekakva elita društva. Poznato je da je ona nakon studija išla u inozemstvo, radila je au pair. Neki odatle izvlače kao najzanimljivije da je radila u Londonu kod Ecclestonovih, što je apsolutno nevažno. Važno je da jedna mlada osoba s diplomom u džepu odluči krenut van, radit 6 mjeseci u jednoj zemlji, 6 u drugoj, 6 u trećoj. Radit u obiteljima, kuhat, prat, čuvat djecu kako bi mogle i zaraditi nešto novaca za dalji sljedeći mjesec, ali i kako bi naučila te jezik. Mi se poznamo jako dugo, poznamo se 25 godina, još od kad sam ja počeo i kao student se baviti Europskom organizacijom studenata prava na fakultetu, pa kasnije u Ministarstvu vanjskih kada je ona bila u Europskom pokretu Hrvatske i znam cijeli njen put. Ona je prošla je zaista sve stepenice, kompletna je osoba i politički i stručno, pozna europske teme. Tako doći na mjesto direktorice korporativnih komunikacija nije bilo lako, jer trebalo je pohvatati sve konce i da bi dobro komunicirali sa javnošću trebali ste znati što se u kompaniji događa. Međutim, Marija se izuzetno brzo snašla, jako brzo je povodila konce i ono što je tada bilo karakteristično za ljude u Plivi, i ona je radila od jutra do mraka. Mislim da je ona u startu imala jednu što zovemo komparativnu prednost, a to je upravo taj francuski jezik. Ona je voljela francuski i ona je ozbiljno radila francuski. Zanimali su i drugi jezici, kod mene konkretno je na ekonomskom fakultetu slušala i francuski i španjolski. Marija je vrlo ozbiljna, vrlo predana poslu koju radi, vrlo temeljita. Ona se izrazito kvalitetno priprema, pozna dosje, vrlo je artikulirana u komunikaciji, zna prenijeti ono što je bitno, šarmantna je, zna sve uzuse kako komunicirati na diplomatskoj razini, političkoj razini, najvišim razinama. Tajna njezina neposrednost i to jedno damsko držanje koje je kasnije jako dobro došlo u diplomaciji, mislim da neki način su obilježili taj njezin imidž kroz cijeli život i cijelu karijeru. Moj dojam bio da uvijek gleda dalje od sutra, da ima nekakav dugoročni pogled, a sa tom kritičnom masom iskustva iz korporativnog sektora, iz javnog sektora, sa miksom iskustva radnog kojeg je dobila na domaćem, internacionalnom planu, uz njenu želju i volju da stalno uči i ulaži u sebe, mislim da je ona učinila sve da isprovocira uspjeh i da isprovocira priliku.
Prilika, ja ne bih rekao da je došla sama po sebi, ona je itekako zaslužila, itekako isprovocirala zapravo i ne možemo reći da je se dogodila, već da je ona zasluženo dobila. Ja još jednom od srca Marije čestitam na ovom uspjehu, dakle važno je za hrvatsku javnost da shvatimo, to je najveći uspjeh ikada u lobiranju političkom, diplomatskom Republike Hrvatske u zadnjih evo 30 desetljeća za bilo koju međunarodnu dužnost koju smo mi htjeli dobiti, da tako kažem, u proteklim godinama. Vaš životni put nije bio ni tipičan ni lak. Put iz roditeljskog doma u Klobuku do top pozicije u Strasburu. Kada ste krenuli u život, jeste li imali uopće na umu te ciljeve? Kako ste uopće vidjeli svoju budućnost? Pa sigurno da taj put, pogotovo u to vrijeme, nije bio uobičajen za to podneblje i za malu sredinu. To je bilo 80. godina prošlog stoljeća. Tako je. Da, ja sam diplomirala 85. a ideja da ću ići vani je postojala još od osnovne škole. Dakle, definitivno svi moji u razredu u srednjoj školi, svi moji prijatelji na fakultetu su znali da ću ja jednog dana otići u Pariz. Naravno, iz perspektive Klobuka, ja sam samo mogla znati ili željeti da to napraviti, ali kako ću to napraviti, naravno da nije bilo izvjesno. Međutim, to zaista pokazuje kad u nešto vjerujete i želite da dođete do toga. Ja nikad nisam dvojila oko toga. Dakle, za mene je to bio jedan od ciljeva. Drugi ciljevi koji su dakle bili od početka, znala sam da ću studirati, da ću završiti studij. Dakle, to je bilo sine qua non, doći iz takve familije i ne završavati fakultet. Moji roditelji nisu samo završili pedagošku, tata matematiku i fiziku, mama razrednu nastavu, nego su završili još jedan fakultet uz rad. Dakle, i ja sam u to vrijeme kad su oni studirali u Sarajevu izvanredno pedagogiju i psihologiju, oba dvoje i završili, bila srednjoškolka. Dakle, kroz njihov angažman nije bilo upitno što ću ja raditi. Dakle, bilo je jasno da se to podrazumijeva, da ću studirati i da ću doći u Zagreb. Dakle, to su bili ciljevi koji su nekako bili imanentni, koji su bili samo po sebi meni razumljivi u to vrijeme. A kasnije zapravo se pokazalo da sam kroz vrijeme otišla dalje od toga. Dakle, što se tiče odlaska vani, dakle, studij sam završila u Zagrebu, diplomirala, ali sam kasnije završila i poslijediplomski studij u Brižu, odnosno Varšavi. Što se tiče, dakle, dijela studija, išla sam i dalje od fakulteta na poslijediplomski. A što se tiče ovog dijela otići u Pariz, usavršiti francuski jezik, koji je bio moj prvi jezik u koji sam zaista, kako je sama profesorica Lukavac rekla, zaista bila zaljubljena u francusku jezik, ali i sve što je Francuska predstavljala kao prvi jezik u gimnaziji. Vi kroz to učite i civilizaciju i kulturu i šansonu i oslikarstvo. I dakle, modu. I modu, o svemu. Dakle, puno je pomoglo apropo mode. Moja profesorica u osnovnoj školi je bila kao da, recimo, kad bi me neko pitao kako nacrtati francuskinju, ona je tako izgledala. Dakle, ona je bila predivna, mlada, crne dugačke kose, uvijek dotjerana i možda je i to za mene kao mladu djevojčicu u to vrijeme u osnovnoj školi i to bio motiv. Dakle, ja sam upijala i nju i francuski u isto vrijeme. Naravno, imala sam sreću da su sve moje profesorice francuskog jezika bile su sve žene i profesorica u srednjoj školi i profesorica Lukavac na fakultetu, da su zaista bile i ne samo odlične u francuskom, nego su bili i vrhunski pedagozi i htjeli su stvoriti ljubav za taj jezik kod svojih učenika. Dakle, ja sam imala sreću da su takvi ljudi bili, jer ja mislim da u svakom putu koji ima, možda ne samo zato što dolazim iz prosvjetarske familije, profesori i učitelji imaju uvijek važnu ulogu. Dakle, ja mislim da vas uvijek negdje neko
uzme pod ruku i prepozna. Da. Ja sam imala sreću imati više takvih ljudi. Interesantno je da ste u osnovnoj školi završili dva razreda u jednoj godini, sedmi i osmi. To je isto nešto što je dosta neobično. Kud vam se tako žurilo? Pa ja sam bila odličan đak i volila sam školu. Zaista spadam u one malobrojne kojima niko nikad nije trebao ništa reći u školi. Dakle, za mene je to bilo prvo važno i osnovno i to je bio samo moj posao od prvog razreda osnovne škole i niko se nikad nije ni znao što radim ni kako radim, ali sam bila dobar đak. Međutim, učenje u tom okruženju, dakle malom, za mene je išlo i puno dalje od onoga što je bila škola. Ja sam u svim vanškolskim aktivnostima bila od svih sportova koji su postojali do knjižničarske sekcije. To recimo upravo taj dio knjižničarski mi je najzanimljiviji jer zapravo u to vrijeme iz te perspektive i iz tog tih palete mogućnosti koje mladom čovjeku su otvorene, zapravo jedino su knjige bile prozor u svijet. Nešto malo je bila. Da, televizija je bila u jednom malom dijelu, ali zapravo i ja sam otišla u knjižničarsku sekciju da bih zapravo imala uvid koje sve knjige postoje. I u neko vrijeme je zaista ta moja obuzetost, da tako kažem, čitanjem bila tako velika da je bilo vremena kad sam svaki dan čitala jednu knjigu. Ne, naravno neke velike knjige, ali zaista sam voljela čitati i baviti se sa puno stvari istodobno. Ideja za dva razreda u jednoj godini je došla slučajno i spontano. Naime, u tom vremenu je bio donesen zakon da svi moraju položiti osnovnu školu. Dakle, svi ljudi koji su radili prije toga, a nisu bili završili osnovnu školu, su morali kroz 2-3 mjeseca proći 4 ili 8 razreda i položiti sve ispite. Ja sam slušala to od svojih roditelja, bilo je to puno anegdota kao i uvijek što je u životu. I zapravo sam onako dječji prokomentirala da to baš i nije u redu. Dakle, da ti ljudi dobivaju svjedodžbu osnovne škole za nekoliko mjeseci rada, da bi ja u tom bila malo skromnija, jer mi je malo postalo dosadno ići u školu i znati da na kraju rezultat je kakav je. Da bi ja bila skromnija, ja bi u jednoj godini dva razreda. Od tog dječijeg razglabanja za stolom doma u dnevnom boravku je zapravo moj otac otišao u školu, pitao ravnatelja je li poznat takav slučaj. Naravno, niko nikad nije to bio tako nešto napravio, ali je ravnatelj rekao ne postoje ni prepreke. Nastavničko vijeće je donijelo odluku da mi to odobrava i ja sam sedmi razred i osmi završila na način da sam u sedmi išla redovno i završila ga normalno, a na kraju sedmog razreda sam polagala sve predmete iz osmog i došla zapravo u gimnaziju, u generaciju svog brata. A kako sam i u prvi razred osnovne škole krenula ranije, dakle bila sam jedna od dvoje najmlađih u razredu, dakle oni koji su krenuli iza one granice koja se postavlja dobne ovoga, ja sam zapravo time dobila dvije godine. I te dvije godine su meni uvijek bile neki moj kapital, da tako kažem, koji sam onda zapravo jedan džoker kojeg sam koristila kad sam završila fakultet i kad sam odlučila ići vani, onda sam rekla neću ništa izgubiti, nisam znala točno koliko ću ostati, naravno mislila sam da ću tu biti 3 pa 6 mjeseci pa do godine dana, ali zaista nisam mislila da će to na kraju se protegnuti u 3 godine, ali sam uvijek mislila, dakle ja sam sad ono vrijeme, ono što sam dobila u tom preskakanju jedne godine i to što sam krenula ranije, sam mislila ja ću se zapravo kad se vratim, jer sam uvijek išla s idejom da odem naučiti i vratiti se, kad se vratim ću se vratiti u neki normalni ritam svoje generacije, to je zapravo tako i bilo. 85. ste diplomirali i odmah ste odlučili otići u inozemstvo. Pomagali ste u domaćinstvu, u imućnim obiteljima, čuvali djecu, pa eto i Slavica Eccleston, koju evo svi znamo iz tih celebrity članaka. Nema svatko kapacitet i odvažnost u tako mladoj dobi, u doba kad nema ni interneta, ni WhatsAppa, ni svi ti mreža, nema mogućnosti da se čuješ telefonom, otići u stranu zemlju i tako mlad krenut, eto, doslovno pomaga u domaćinstvu, čuva djecu.
Pa meni je sigurno pomoglo to što sam imala tu taj san od početka da ću to ići. Dakle, pred tim su se sve prepreke rušile i vidljive i nevidljive. Velika je prednost kad ste mladi što ne vidite puno toga, jer onda vas nosi taj san. I mislim, kad sam došla reći mojim roditeljima da sam ja kupila kartu, da ja sad idem... Kako ste našli te obitelji? Kako ste došli do Slavice Eccleston? Pa prvo sam došla do obitelji, prvo sam išla u Pariz, do obitelji Bruje. Naime, htjela sam ići i sad su se odjednom pojavljivale mogućnosti, nešto preko Francuske alijanse, ovako onako. Međutim, je moja prijateljica, dakle, na dan kada sam, kad sam postala apsolvent, odmah počela raditi, da bi mogla zaraditi neke novce za put i tako dalje. I sam i u međuvremenu sam radila i paralelno, dakle, davala ispite. Na dan kad sam diplomirala, uzela sam 3 sata slobodno od posla i nakon što sam, dakle, obavila taj zadnji zadatak na fakultetu, sam odlučila pronaći koga ima od kolega da ih počastim. I onda sam našla jednu malu grupicu od nekoliko kolegica i kolega koji su bili tamo i jedna prijateljica, kolegica Sonja, koja je znala, jedna bila od onih koja je znala za taj moj san, ona je rekla: i kad onda ideš u Pariz? Ja sam rekla: pa znaš, Sonja, radim na tome, ali još nemam sliku. I ona je rekla: znaš, ja imam tetu Mariju, odnosno iz strica Josipa, pa ćemo pitati. I mi smo otišle, ona je rekla: svratit ću do tebe i otići ćemo u Jurišićevu telefonirati teti Mariji. Tako nije bilo mobitela. Nije bilo mobitela, nisam imala ja ni telefon, naravno, u stanu. I mi smo zvali tetu Mariju. Dakle, nažalost, teta Marija je nedavno umrla. To su bili divni ljudi, dakle, koji su sami imali jednu duboko potresnu priču. Marija je bila, bili su iz Brinja, dakle, iz... Uh-huh. Pošli odatle da je njoj umro muž kad je nakon 6 mjeseci, kao mlada djevojka više nije imala nikakve šanse i onda su je poslali da ide u Pariz, a Josip je morao bježati jer mu nisu dali putovnicu. On je pješke došao iz Brinja u Pariz. Uh-huh. I ti divni ljudi za koje je moja dakle, majka u obitelji gdje sam ja bila, Afje, ona je uvijek govorila: oni imaju zlatno srce. Dakle, to su bili predivni ljudi i ti su ljudi, dakle, Marija je radila u šivala za jednu kuću visoke mode sa jednim čovjekom koji je bio susjed od Brujeovih, i kad je ona pričala, rekla je: znaš, moja Sonja ima prijateljicu koja bi došla. On je rekao: pa prijateljica od mog sina, u njezinoj familiji su ti neki mladi strani ljudi dolazili. I od tog teta, prijatelji i tako dalje, ja sam se našla, ja sam se javila Brujeovima, oni su morali obaviti cijelu proceduru, naime, da biste bili au pair u to vrijeme tamo, morali ste to prijaviti na općinu, općina je morala vidjeti da imate sve uvjete za to, da osoba ima sve svoju posebnu kupaonicu, svoje, dakle, sve uvjete, i onda je općina dala suglasnost i tako je meni Afje pisala, ja sam dobila vizu i otišla, otišla u Pariz. Međutim, je bilo zanimljivo kad sam došla kući, dakle, u Klobuk, je mojim roditeljima reći: evo, ja sam kupila kartu i ja sljedeći tjedan putujem u Pariz. Naravno, njih je, posebno moga oca, koji je bio ono jako tradicionalan, nije baš bilo sve jedno, ta je mlada žena, djevojka od tada 22 godine, ide u Pariz. Ne zna ljude tamo, dakle, samo je čula telefonom nekog i tako dalje. I moj tata je postavio 1001 pitanje, ja sam mu na kraju rekla: gledaj, ti znaš da ja od uvijek želim i da ću ja otići. Ja sam sad punoljetna, ja sad imam sve, dakle, ja sam samo došla za tvoj blagoslov, a ja ću svejedno otići ako se ti tome protiviš. I naravno da se on nije protivio, nego se brinuo, i isto kao i mama. I kad sam otišla tamo, išla sam vlakom, dakle, nisam ni ušla u stan, oni su već zvali i pitali kako je. A ja sam rekla: pa mislim, dosadni ste, ja sam tek došla. Obitelj koju sam dobila tamo je bila apsolutno predivna. To je nekako da vam se sve složi, dakle, svi ti divni ljudi koji su na tom putu pomogli, od
tete Marije do preko Žana do Afje su bili zaista, i poslije su to bili, to je bilo moje društvo, to su bili moji prijatelji, to je bio moj komfort zapravo, i bilo je zapravo meni vrlo lagodno iz tog komfora kuće Brujeovih ovoga čitati otvorenu knjigu koja se zove Pariz. Dakle, ja sam imala divnu obitelj koji su, mislim, nakon par tjedana mene primili kao da sam njihovo četvrto dijete. I od tada je zapravo, ja sam se u tu obitelj vraćala. Ja sam od njih išla u London godinu dana pa sam se vratila. Pa sam od njih išla u Španjolsku pa sam se vratila. Oni su htjeli financirati moje poslijediplomski rad. Tada je, dakle, to je bila već neka 88. Oni su rekli, Marija, tamo će rat. A ja sam rekla, ali ja sam došla samo učiti, ja se želim vratiti. Tako da imala sam i puno sreće u tom svemu. Međutim, bez te vjere i upornosti i želje da to ostvarim, vjerojatno se nijedan od ovih puteva ne bi otvorio. A što se tiče ovoga drugih, dakle, obitelji, u Engleskoj sam bila godinu dana u tri obitelji. Najkraći boravak je bio kod Ecclestonovih. Naravno, oni su bili nešto sasvim drugačije nego moja obitelj u Parizu. Bio je to svijet glamura, kao što je i danas. Ja sam kratko ostala u tome. Naime, najveći razlog zašto nisam ostala duže je što sam ja primarno htjela biti u obitelji da bi dalje učila jezik, a ovdje sam bila u poslu koji zapravo, u kom sam bila puno više, naravno puno više sam mogla i bila plaćena za to, ali sam puno više morala, odnosno biti posvećena samo čuvanju djece, a to ipak nije bio moj primarni cilj. Tako da je ono što je bilo zajedničko svim trima familijama u Engleskoj je da su sve bile iznimno bogate. Dakle, jedna je bila obitelj bankara, drugo je bila obitelj brokera. Dakle, mislim da je bilo za mene kao mladu osobu vrlo poučno živjeti uz tako, za naše pojmove, nezamislivo u to vrijeme bogate ljude i vidjeti njihove živote i zapravo odrediti svoj stav prema životu i prema bogatstvu i prema onome što ja želim ostvariti. Šta ste zapravo iz toga izvukli kao neko naravno učenje? Kakva su to iskustva na kraju bila? Pa i moj, i čuli ste malo i od Bože ovoga, dakle, moja obitelj je bila uvijek vrlo samozatajna. Ja mislim da sam imala sreću rasti uz roditelje koji su bili i skromni i pošteni, ali intelektualno silno znatiželjni. I u našoj kući, osim ove prve dvije stvari, je bilo uvijek važno raspravljati, razgovarati, debatirati. A bilo kakva arogancija je bila jako nepoželjna. Znači, imala sam neki prvi, ja bih rekla, kućni odgoj je bio da treba biti skroman, da se ne smije ni u kakvoj prilici ponašati da si ti vrijedniji i bolji od drugih, jer svako ima svoje vrijednosti, bilo što da čovjek radio. I ovo što sam imala, dakle, u Parizu je bio isto tako jedan intelektualna obitelj koja je bila iznimno bogata, ali za razliku od ovih drugih odlučila živjeti na tako jednostavan način da niste mogli vjerovati koliko ljudi mogu imati novaca i živjeti najjednostavnije na svijetu. Dakle, od njih sam sigurno nastavila, dakle, učiti ono što sam ponijela od kuće, a to je da je najvažnije učiti. Recimo, Afija mi je, kad sam došla, rekla, dobro, za ženu je važno da vozi auto. Rekla, imaš li vozačku dozvolu? Ja sam rekla, nemam, onda to trebaš položiti. Znaš li šivati? Ja sam rekla, pa nešto znam rukama, ali nisam namaš. I to trebaš naučiti, jer i to trebaš znati. I treće je rekla, moraš znati raditi na kompjuteru. Govorimo o 85. godini. Uh-huh. Dakle, u našem svijetu za običnog čovjeka kompjuter to još nije postojao. Dakle, ja sam imala sreću biti u obitelji koja je vrlo bila fokusirana na, isto tako, na učenje i na rad.
Tako su odgajali svoju djecu. Njihova djeca, bez obzira na novce koje su imali, su morali sami zarađivati, recimo ako su htjeli ići nešto mondeno i tako dalje. Dakle, jedino što je bilo sigurno je da su imali vrhunsku edukaciju. Za to je novac uvijek bio. Ali za sve vrste koje su se smatrale u to vrijeme velikim luksuzom, to za njihovu djecu i za njih same nije bio put. Dakle, novci su postojali da vam osiguraju neki ugodan, normalan život, ali ste morali, svi su morali naučiti, dakle i njih troje, pa i ja uz njih, dakle troje djece, da se sve treba zaraditi. Evo, sad ćemo napraviti malu pauzu, pa ćemo malo pogledat vaš profil iz nešto privatnijeg, neformalnijeg rakursa. Razgovarali smo sa dvije vaše bliske i suradnice i prijateljice, pa ćemo onda prokomentirati. Mariju sam upoznala 2003. godine, kada mi je bila u komisiji za zapošljavanje u tadašnje Ministarstvo europskih integracija, u kojoj sam kasnije i primljena i postala je moja prva šefica. Kasnije su nam se putevi malo razišli i ponovno su se spojili kada sam postala šefica njezinog kabineta. To je bilo 2004. godine, negdje u proljeće, na dan kad je tadašnja vlada osvojila proračun. Tu su bili ljudi koji su bili na vladi, usvojili proračun, među njima i Marija. Prvi dojam je uvijek onaj koji, barem ja mislim, svi imaju o Mariji. Ona je osoba koja onako odašilje jedno svjetlo. Kao šefica je jako zahtjevna i detaljna, ali inspirativna. Ono što me zapravo iznenađuje je što nakon 12-satnog radnog dana ona je još uvijek puna energije i odlazi na sport, na plivanje, na trening. A ja bi otprilike jedva došla do kuće. Ima veliko strpljenje, ne reagira na prvu. Ona je vrlo pouzdana osoba. Marija je izvana kao gazela, samozatajna, ali jaka i hrabra. Kao jedna elegantna lampa koja prigušeno svjetli. Iznutra je kao sova. Prava horoskopska ovnica, temperamentna, zabavna, strastvena, pravi lider. Divim se njezinoj sposobnosti. Dugom fitilju i strpljivosti u ophođenju prema ljudima. Zna malo živcirati kad sporo vozi bez razloga. Kada ne navija za Hajduk, što je za nekog ko je iz Splita neprihvatljivo. Ona navija za Dinamo. Tajna Marijinog uspjeha u politici je to što se nije previše bavila domaćom politikom. Posvećenost, skromnost, odanost. Predviđam da će biti sjajna glavna tajnica, jednako kao što je bila sjajna kandidatkinja za glavnu tajnicu Vijeća Europe. Predviđam da će kao glavna tajnica dovesti sve ove engleske lordove u red. Da je Marija nastavila igrati rukomet, danas bi bila sportska legenda i predsjednica neke svjetske rukometne organizacije. Pa ja mislim da bi bila isto što i jest. Dakle, izabrana glavna tajnica Vijeća Europe. Marija je prava Hercegovka jer je tvrdoglava, uporna i hrabra. Pa ja mislim da je ona prava Hercegovka zato jer se ne da impresionirati. Onda o tome mudro šuti jer zna da će stvari doći na njezino. U slobodno vrijeme, kojeg nema puno, nažalost, ona najradije kuha. A u kuhinji je sigurno bolje od većine muškaraca. Ili šeta svog psa Lakija. Slobodno vrijeme najradije posvećuje svoj kćeri. Najbolje priprema riblje specijalitete. Mislim da brudet najbolje priprema. Gregada i rižoto škampi. Cvijeće je za nju vječna inspiracija. Ima ga jako puno. Mislim da orhideja ima oko 30. Pa cvijeće je za nju, ja bih rekla, poveznica s jednim jednostavnim načinom života. Možda jednim porijeklom. Ima maslina među tim cvijećem na njezinom balkonu. Grad po njezinoj mjeri bio bi Pariz. Pa grad bi život po njezinoj mjeri, ja mislim da će biti Strasbourg. Marija je u svom filmu i taj se film zove Život je lijep. Strpljen, spašen.
Vjerujem da bi je jako dobro utjelovila Helen Mirren. Audrey Hepburn. Posljednja rečenica njezine autobiografije bila bi vridilo je. Pa vjerujem da nije još vrijeme za autobiografiju. Baš zgodno. Evo, čuli ste. Nije još vrijeme za autobiografiju, tek će se ispisati neke sjajne stranice. Međutim, evo, čuli smo u ovom prilogu da ste velika radoholičarka, ali s druge strane i žena koja ima svoje hobije, koja uživa u nekim običnim stvarima kao što je kuhanje, cvijeće i takve stvari. Odakle zapravo ta količina energije? Zapravo, je li ta zapravo velika radna energija ono što čini razliku između nekog prosječnog, dobrog života i onog izvrsnog koji stremi ipak negdje više i bolje? Pa ja mislim da se puno ne može postići ako se radi prosječno. Dakle, i morate imati tu energiju i morate imati volju i ljubav za ono što radite. Ja osobno ne znam nikoga ko je napravio veliku karijeru ko će reći da je radio prosječno. Možda ima takvih izuzetaka, međutim ja ne znam. Ja mislim da su i energija i posvećenost i rad jedini način kako čovjek može zaista postići vrhunske rezultate. Što se tiče hobija, mislim da je jako važno da čovjek ima nešto u čemu može uživati, a da nije ono čime se bavi svaki dan. Ljubav za kuhanje je došla od toga što ja sama imam alergiju na meso i dakle cijeli život ne jedem meso. I to je za moju mamu bilo veliki problem što u ono vrijeme dati djetetu u okruženju gdje se uglavnom jede meso. Dakle, ja sam od početka bila nekako usmjerena na to da moram, da bih lijepo i kvalitetno jela, da se moram sama snaći oko toga. Stoga, čim sam došla u Zagreb, dakle, kuhala sam s mamom ranije, kao što je običaj, dakle, bio u to vrijeme, posebno u Hercegovini, da uz to što ste dijete, igrate se, učite i tako dalje, pomažete sigurno roditeljima u svemu. Ja sam kupila kuharicu, jednu običnu knjigu, Domaća kuhinja, crvenu malu, ali koja je imala sve. Od toga kako se što zove, koji postupak rada, do toga kako ćete napraviti menije. I ja sam kao studentica zapravo počela sebi kuhat. Nekako me je onda to poluvegetarijanstvo, dakle ribe jedem i obožavam sve što je vezano uz more, i kulinarski i inače. I to me zapravo odvelo da sam malo pomalo, sad imam veliku kolekciju knjiga koje su čak i na talijanskom, pa ovoga kuham iz talijanskih kuharica, koje su me dovele do toga da sve ono što bih željela jesti i znam dobro i napraviti. I ponekad mislim da sam u nekom ranijem trenutku razmišljala o drugoj karijeri, da bi možda u jednom trenutku bila, da sam to puno ranije osvijestila, da bi možda željela biti vrhunska kuharica. Sad biste bili šefica u nekom restoranu, a ne u Vijeću Europe. I moja kćer još uvijek misli da to ne bi bilo loše, obzirom na neka njezina umiljena jela. A što reći o rukometu? Vi ste bili i vrhunska sportašica u srednjoj školi na fakultetu. Rukomet je bio moja velika ljubav, velika pasija. Ja sam u fakultetsko vrijeme trošila otprilike trećinu svog radnog dana s rukometom, svaki dan. Odlazak na treninge, trening, prije treninga, poslije treninga, sve zajedno od doma do dvorane i nazad, to je bilo svaki dan 6 sati. Dakle, zamislite, i onda se jednog dana dogodi povreda, koja je, nažalost, u to vrijeme nije se znala liječiti, dakle, jedna vrlo velika povreda ligamenata u ramenu, što je za rukomet osnovno, i to desne ruke. I za mene je tu bilo što, ne samo neka sportska karijera, nego uopće bavljenje u neko vrijeme i bilo kakvim sportom završilo, i to je za mene bilo jedan strašan šok do toga da recimo nisam godinama poslije mogla ići niti gledat rukomet na televiziji, niti ići na utakmice. To je nekako bilo dio mene. Evo, i naprasno je prestalo.
Danas se bavim rekreativno mnogim drugim sportovima, a rukomet i drugi sportovi kojima sam se bavila u gimnaziji kasnije su sigurno stvorili preduvjete da čovjek bude strpljiviji, uporniji, da nauči raditi u kolektivu, obzirom da je bio kolektivni sport, da nauči da su ljudi drugačiji, da se nauči prihvatiti, tako je, prije svega gubiti, ali da i dalje ima taj tu želju da sljedeću utakmicu dobije. Dakle, to je sve jako važno za život, za svakodnevni život i posebno za profesionalni. Imate kćer i supruga. Kako vaša obitelj podnosi? Je li moguće, recimo, da žena, posebno žena, ostvari takvu vrhunsku karijeru, a da zapravo obitelj na neki način ne podnese neku žrtvu? Pa u vremenima kada sam dvojila oko toga zašto toliko radim, sam pokušala introspektivno malo sebe preispitati i vidjeti što. I onda kad sam se vraćala, onda sam shvatila ovo što ste vi upravo rekli. Dakle, nisam ja bila samo radoholičar kad sam počela raditi. Ja sam to bila uvijek, u školi, od prvog razreda osnovne škole. To je bila ta moja hiperaktivnost sa svime. Kad uzmem od bavljanje sportom, ja recimo nikad nisam imala na fakultetu, bez obzira što recimo prvu godinu sam bila dala u šestom mjesecu, ja sam imala samo dva tjedna odmora. Jer su pripreme kretale već u sred ljeta i sve drugo. Dakle, ja sam zapravo, što kroz sport, što kasnije uz rad, uvijek nekako uspijevala previše raditi, ako se može to tako reći. Dakle, uvijek sam bila prezauzeta, uvijek je to bilo puno svega. Dakle, kad sam to osvijestila, onda sam shvatila da kogod želi biti sa mnom, da mora to prihvatiti. Dakle, da je to dio mene, taj jedan velika želja da se stalno nešto događa, da stalno nešto radim i da puno toga radim u jednom danu. Tako da je sigurno obitelj ona koja, ja bih to rekla u svom slučaju, ali vjerujem i kod drugih, kada želite tako raditi, tako predano i posvetiti se, obitelj uvijek mora se s tim znati nositi. Dakle, moraju imati razumijevanja, moraju imati strpljenja i moraju se i odreći nečega. Dakle, to nije bez cijene. Samo je pitanje, netko to lakše podnosi, neko teže. Ja sam, eto, nekako u svakoj fazi svog života, a posebno je bilo, ja bih je rekla, izazovno u vrijeme kada se rodila Lucija, kada je trebalo na neki način spustiti loptu na zemlju. Ja sam uspjela u prvoj godini manje više se samo posvetiti njoj, 10 mjeseci. Međutim, i kroz to vrijeme sam, koliko sam joj god bila posvećena, shvatila da ja neću biti ni dobra majka ako ne budem mogla raditi ono što volim i kako volim i na svoj način. I zapravo, bez obzira na neke izazove, na neke situacije gdje je to bilo teško i Luci i mom suprugu, uvijek smo nekako to uspijevali proći, a sa djetetom sam onda nekako sama sebi stvorila jednu obavezu. Sam rekla da kad sve što nije posao će zapravo poslije toga biti prije svega i posebno u toj mlađoj dobi posvećeno njoj. I tako je i bilo. Dakle, koliko sam joj bila posvećena, to je onda bilo ne samo 100%, nego puno više od toga. Ja mislim da je kvaliteta posvećenosti najvažnija. Sutra, dakle, započinje vaš petogodišnji mandat u Strasbourgu. Što to znači za vašu obitelj? Odlazite sami, oni odlaze s vama. Kako ćete se organizirati? Organizirat ćemo se tako da ćemo živjeti na dvije adrese. Uh-huh. Sad su Lucija na fakultetu, muž radi svoj posao, dakle, živjet ćemo između Strasbourga i Zagreba. Evo, gospođo Pejčinović-Burić, hvala vam na ovom razgovoru. Vijeće Europe je sigurno dobilo vrlo vrijednu i predanu osobu. Pratit ćemo vaš rad u sljedećem razdoblju. Hvala vam na razgovoru i svemu što ste podijelili s nama. Hvala vam. Poštovani gledatelji, pratili ste prvu ovo sezonsku emisiju u svom filmu. Naša gošća bila je nova tajnica Vijeća Europe, gospođa Marija Pejčinović-Burić. Budite s nama ponovno u utorak u isto vrijeme. Srdačan pozdrav.